Bio je to insert iz opere Carmen, a kakva nam je 1996. bila u glazbenom smislu, kazat će nam Tonči Šitin. Pa, rekao bih dosta promjenjiva i ne bih baš rekao sa nekom posebnom i velikom srećom i radošću. Ja inače mislim, vidite, kad se motri glazbeni naš život u Splitu, da ga ne bi trebalo odvajati od opće kulturne situacije. A ta opća kulturna situacija, mislim da sliči na jedno stanje saobraćajne nesreće, jednog udesa, kako Krleža kaže, na jednom mjestu, i da zapravo traži da, evo, motrimo, znači, i tu glazbenu situaciju mnogo šire. A ono što je za mene znakovito u toj širini, u tom cjelokupnom horizontu, jest da jednog čvršćeg estetskog uporišta zapravo nemamo. Nemamo i nešto što bi se nazvalo mainstream, nešto što bi bile glavni pravac kojim treba poći, nego postoje najrazličitiji rukavci koji uglavnom ovise o estetskom ukusu, nametanju pojedinaca u pojedinim kućama. Tako mislim da je i u Hrvatskom narodnom kazalištu, što se tiče glazbenog dijela, da ne postoji nešto što bismo mogli nazvati recimo jednim zajedničkim projektom, jednim zajedničkim programom Brukovim, u kojemu bi vrlo polemički pa i kritički izražavali naša stanovišta. Do sada toga nije bilo, a mislim da bi u buduće, kad propitujemo onu centralnu stvar, a to je repertoarna politika, trebalo zapravo okupiti sve ljude, relevantne faktore u ovom gradu, poznavaoce određenih stvari, da pridonesu maksimalno, da u ovom našem malom gradu okupimo sve kreativne snage za njegov boljitak i udarimo najboljim pravcem kako to treba činiti. Nismo bili posebne sreće. Što se tiče opernog dijela, a on je za nas najinteresantniji, sve je počelo s izvedbom Carmen, koja je, recimo, dobro prošla, ja ne bih rekao senzacionalna, premda smo i tu uočavali različite padove, ovakve i onakve situacije. Kad je riječ o Carmen, ja bih spomenuo gostovanje maestra Vjekoslava Šute u Splitu, sasvim nedavno, gdje je ta Carmen procvjetala, rekao bih, u jednom pravom svjetlu, upozoravajući na ono najvrijednije u partituri velikog francuskog skladatelja, i gdje mi se ta predstava, evo, odnosno dva njegova gostovanja, odnosno dva puta, reprizna izvedba, učinili naprosto jednim sjajnim završetkom ove naše splitske Carmen, koja je počela negdje, čini mi se, u prvom mjesecu, tako negdje bila premijera. Zatim, Hrvatsko narodno kazalište ima i svoje ljeto i čini mi se ove godine da je bilo dosta bogato sa akcentima na Strausovoj Salome i Gotovčevom Stancu. I ja bih primat dao Gotovčevom Stancu, kojeg je maestro Bareza sjajno vodio, i Neven Belamarić bio vrstar interpret u toj operi, koja je našla jedno sjajno mjesto, jednu sjajnu lokaciju na Kararinoj Poljani, koju smo inače malo ostavili sa strane. Čini mi se da bi trebalo promisliti
pučki teatar i sve ono što je tamo nekad bilo začeto, a sada na neki način polako otišlo. Što se tiče Salome, dosta je predstava bila interesantna, meni ne posebno draga iz nekih različitih razloga, međutim mislim da je ipak kapacitirala splitski ansambl do krajnjih mjera. Izdvojio bih u toj predstavi posebnu interpretaciju Zlatomire Nikolove i Hrida Matića, dakle gostiju u toj predstavi. Tu je bio još i Perslov Dioklecijan, koji nije dobro prošao, a obnova, odnosno reprizne izvedbe Aide i Nabuka bile su zapravo ispod svake kritike i mislim da bi takve izvedbe, čekamo jednu obnovu dobre Aide, to se stalno obećava i mislim da bi to konačno trebalo i ispuniti. Tu je zatim bilo i nekoliko zanimljivih koncerata, od kojih bih izdvojio Moskovski zbor, koji je ostavio jedan vrlo ugodan utisak, ali bilo je i promašenih stvari. Ono što bi trebalo još spomenuti kad je riječ o glazbenom dijelu, odnosno o baletu, evo da ga vežem nekako uz glazben dio, to je bila premijera Prokofjevog Romea i Julije na Peristilu, koji je prošao također, rekao bi, s jednom promjenjivom srećom i nije ispunio sva naša očekivanja. Osjaji, dragi dijamante, ili kako li već ime toj predstavi, koja je izvedena iz kuće vani, također rekao bih sa jednim promjenjivom srećom, i nedavna premijera baleta Ana Karenjina ovdje u kući, koja je doživjela, kao što znate, oštre kritike i tako konfrontacije oko koncepcije i niza drugih stvari. Evo, sve ovo nas upozorava zapravo da bismo trebali promisliti o našoj repertoarnoj politici, o njegovim psihološkim, o njegovim povijesnim, o njegovim ambijentalnim pravcima, o zapravo razlozima jednog ovakvog festivala. Što je Dubrovnik Splitu, što je Split Dubrovniku, gdje i na koji način otvoriti ta vrata prema Europi. Što učiniti da ono ponajbolje iz našeg grada kažemo cijelom svijetu, a i da iz njega uzmemo ono ponajbolje i sami sebe na određen način oplodimo. Evo, mislim da postoji mnogo razloga da se vratimo domaćim dijelima. Ovo je grad velikih skladatelja, velike operne pa i baletne posebno baštine, koja nije dolazila do svog izražaja kao u nekim ranijim splitskim ljetima, kad je zapravo prevaga bila na domaćim dijelima. Oni su danas tek jedan rijetki ukras i mislim da bi trebalo o tome porazmisliti. Eto, što reći na kraju emisije. Želimo svim splitskim kazalištima bolju sezonu, bolje predstave u 97. godini. A mi ćemo se od vas oprostiti onako ljubavno uz balet.